Hrvatskoj zabilježeno je u protekla 24 sata 176 novih slučajeva osoba pozitivnih na koronavirus. 14-dnevna stopa incidencija na 100.000 stanovnika je 39,8%. U protekla 24 sata testirano je 4.911 osoba, što daje postotak pozitivnih među testiranima od 3,58%. Na bolničkom liječenju je 128 osoba, 4 više nego jučer, od kojih je 17 bolesnika na respiratoru, 3 više nego jučer. U proteklih 24 sata nemamo preminulih, što daje ukupnu brojku, jučerašnju brojku od 8245 preminulih od početka ove epidemije. Kada je riječ o cijepljenju, zaključno sa 22. srpnja, utrošeno je 2.980.716 doza, cijepljeno je 1.610.989 osoba, a za 1.411.630 osoba završeno je cijepljenje, su primili ili obje doze ili jednu dozu cijepljivo Johnson & Johnson. To nam daje ukupno 47,7% cijepljenja odraslog stanovništva, odnosno daje nam 41,92% cijepljenja odraslog stanovništva koje je završeno. Evo, toliko od mene za početak. Danas smo imali, kao što je rekao ministar, 176 novooboljelih registriranih od 4.911 testiranih. Prije tjedan dana, 16.7. imali smo 131 novooboljelog od 3.966 testiranih i prije dva tjedna, 9.7. imali smo 87 novooboljelog od 3.678 testiranih. Prošlom tjednu, prvih 5 dana prošlog tjedna, ukupno smo imali 523 novooboljela, a u prvih 5 dana ovoga tjedna imamo 710 novooboljelih, što je za 35% više nego u prošlom tjednu. Trenutna 14-dnevna incidencija na 100.000 stanovnika, prosjek za Hrvatsku je 39,8, najniža je u Županiji Istarskoj 3,8, a najviša je u Županiji Zadarskoj 201. Na ljestvici zemalja Europske unije po pokazatelju 14-dnevna stopa incidencije na 100.000 stanovnika, Hrvatska je na 10. mjestu. Po ukupnoj stopi smrtnosti na milijun stanovnika, koja sad iznosi 2031,7 za Hrvatsku, smo na 20. mjestu na ljestvici zemalja Europske unije. Trenutni udio pozitivnih slučajeva u ukupno testiranima je 4,5%, u proteklih 7 dana imali smo 3,4%, u proteklih 14 dana 2,9, ukupno od početka epidemije do danas 16,2. Gledajte, promišljajući što vam danas reći, zaključio sam da smo već dugo zajedno, 17 mjeseci, komuniciramo ove teme. Više manje poruke su slične, međutim, eto, biti ću slobodan još neke ponoviti, jer kako se kaže, ponavljanje je majka znanja. Vi sami svjedočite da smo negdje od kraja trećeg vala, dakle od kraja četvrtog mjeseca, upozoravali na mogućnost pojave novih sojeva, na mogućnost ponovnog javljanja zaraze i to se desilo. Delta soje među nama, toga smo svjesni i to nas mora tjerati dalje na oprez. Nezahvalno je prognozirati kako i što će se događati dalje. Puno je nepoznanica. Vidite da cijeli svijet traži svoj način odgovora na ovu globalnu pandemiju. Međutim, mislim da se moramo svi složiti oko toga da prolongiranje cijepljenja i na neki način podcjenjivanje epidemioloških mjera put su u crveno. Put su u sigurni odlazak turista, put su u usporavanje ekonomskih aktivnosti, put su u određene financijske nedoređenosti i nepoznanice i naravno put su ugrozu zdravstvenog stanja. Kome to treba? Nama kao društvo zasigurno ne. Ali odgovor imamo. Dakle, u vidu cijepljenja i pridržavanja epidemioloških mjera, kao što vidite, koje iz dana u dan prilagođavamo novonastaloj epidemiološkoj situaciji.
Ono što nije neočekivano je što je predsjednica Europskog centra za kontrolu bolesti jučer rekla, imamo delta ljeto. Znači, delta varijanta preuzima kompletan primat. Negdje sada prema dostupnim podacima oko 70% svih inficiranih prosječno u Europi, negdje manje, negdje više, ovisno o državama, su infekcije uzrokovane delta varijantom. Vjerojatno i nešto veći postotak od toga je te informacije obzirom na vrijeme koje je potrebno za sekvenciranje kasne do nekih 7 do 10 dana, tako da vjerojatno i preko 80% možemo sada očekivati. Oko 20% je još uvijek alfa varijanta, a sve ostale varijante koje su danas poznate su otprilike negdje po 1% svaka. Koji su to danas ljudi koji su najčešće inficirani, kao što i većina nas zna, većinom su to sad mlađa populacija koja putuje, koja je aktivna, koja posjećuje masovna okupljanja i to je ono što je na neki način definirano i ovog ljeta kao najveći rizik. Situacija pojedinačno po zemljama je različita, recimo Švedska je referirala da oni imaju negdje 30 na 100.000 s tim da je to prosječno u cijeloj zemlji, a da brojevi rastu u većim gradovima gdje je opet veći broj mladih koji su aktivni u različitim okupljanjima. Svi znamo da taj postotak, pogotovo kad brojke narastu velike i ako nije u ovom trenutku povećana hospitalizacija, nije ni u Hrvatskoj, iako smrtnost trenutno je u padu u Europi pa i u Hrvatskoj, znamo svi da je to neki odmak 2, 3, 4 tjedana od povećanog broja hospitalizacija, a onda nažalost i povećanog broja onih koji odlaze na respiratore i koji će onda nažalost opet u visokom postotku smrtno završiti. Epidemiološku situaciju povećanim rizikom prenosa bolesti COVID-19, stožer je danas donio odluku kojom se uvode nužne epidemiološke mjere za područje Dubrovačko-neretvanske, Splitsko-dalmatinske, Šibensko-kninske, Zadarske, Primorsko-goranske i Istarske županije, te za područje grada Novalje, grada Senja i općine Karlobag u Ličko-senjskoj županiji. Nužne epidemiološke mjere koje se uvode ovom odlukom su zabrana održavanja svih javnih događanja i okupljanja na kojima je prisutno više od 50 osoba na jednom mjestu, osim ako se radi o javnom događanju ili okupljanju na kojem sudjeluju samo osobe sa EU digitalnom COVID potvrdom i neće sudjelovati više od 1000 osoba, a za isto su i nadležni stožer civilne zaštite lokalne samouprave i nadležni županijski stožer dali suglasnost. Javna događanja te okupljanja i svečanosti svih vrsta mogu trajati najdulje do 24 sata. Održavanje privatnih svečanosti i okupljanja svih vrsta, uključujući i svadbene svečanosti u ugostiteljskim i drugim objektima, dopušteno je uz pridržavanje svih propisanih epidemioloških mjera, kod na svečanosti nije prisutno više od 15 osoba, dakle to je bilo 30, sad je 15, više od toga je moguće samo uz COVID potvrde, kao što i stoji u našim ranijim odlukama. Ograničavanje broja gostiju koji mogu istovremeno biti u ugostiteljskim objektima iz kategorije barovi, kojima je odlukom stožera kojom se uvode nužne mjere, kojima se ograničavaju okupljanja i uvode druge preporuke, dopušten rad na najviše 1000 gostiju. Sajmovi i drugi oblici gospodarskih priredbi gdje se prodaju, izlažu ili prikazuju proizvodi koji se održavaju na otvorenom prostoru mogu se održavati samo ako dobiju suglasnost lokalnog i županijskog stožera. Sportska natjecanja uz prisustvo gledatelja mogu se organizirati samo ako svi gledatelji, tehničko i organizacijsko osoblje
koja je prisutna na natjecanju, posjeduje EU digitalne COVID potvrde. Znate da je bilo to 100, uz pridržavanje mjera, više od 100 digitalne COVID potvrde, dakle u ovom dijelu Hrvatske, svi koji idu na sportska natjecanja i prisustuju kao gledatelji ili tehničko organizacijsko osoblje, moraju imati EU digitalne COVID potvrde. Organizatori javnih događanja i okupljanja iz ovih kategorija obvezni su najkasnije 7 dana prije održavanja tog okupljanja manifestacije poslati obavijest o namjeri organiziranja lokalnom stožeru, znači stožeru jedinice lokalne samouprave, na čijem području će se tako događanje ili okupljanje održati, te zatražiti prethodnu suglasnost. Nadležni stožer je obvezan odluku donijeti u roku od 2 dana, te uputiti zajedno sa zahtjevom za izdavanje suglasnosti županijskom stožeru.